povijesti modernog Hrvatskog sabora jedna ovakva zapravo mala predstava, ali rekao bi isto tako jedna tužna predstava. Zašto kažem tužna? Prije svega zato što ako pogledate ovu sjednicu koja je uvijek u tijeku, mislim na sjednicu Antikorupcijskog vijeća, kolokvijalno nazvan Antikorupcijskog vijeća, a koja je prije toga na samom odboru za Ustav utvrđeno zapravo da je na neki način ovako javno saslušanje nezakonito i protivno odluci osnivanja Antikorupcijskog vijeća i da je suprotno i poslovniku Sabora i poslovniku samog nacionalnog vijeća, vode i sudjeluju, ja bih rekao, politički marginalci. Ono što je također tužno i zašto je tužno, da se ovdje, nažalost, pred Antikorupcijskim vijećem koristi osoba koja je USKOK-ov optuženik. I ako pogledate i pratite, a pretpostavljam da pratite današnje saslušanje pred Antikorupcijskim vijećem, oporba zapravo sugestivnim pitanjima, što je po samom zakonu zabranjeno, pokušava inscenirati i sagraditi neku svoju priču koja je počela graditi prije nekoliko mjeseci. Dakle, ovdje se koristi osoba koja, ponavljam, kao USKOK-ov optuženik pokušava pronaći neku slamku spasa, očito, da se izvuče iz svojih sudskih postupaka, a u tome mu u ovom trenutku uvelike pomaže i koristi oporba koja u ovom trenutku sjedi malo iza nas, dakle u dvorani Ivan Mažuranić. Prema tome, ovako inscenirana, ponavljam, mala i tužna predstava je pravo ogledalo današnje oporbe i vidljivo je da je rezultat, što se najavljivalo kao veliki rezultat i zaključak ovog Antikorupcijskog vijeća, je isto tako tužan kao i ova cijela tužna mala predstava. Dobro, jer kada se zapravo imate saslušanja, zapravo dao još veću pozornost i tome vijeću i Mostu i Draganu Kovačeviću, jer od jučer se ta priča zakuhala i dao se kombinirala. Što ste zapravo dobili time sjednica vijeća održana? Pa ne bih rekao da se ništa zakuhalo dan, odnosno jučer ili dana, zakuhalo se zapravo samim time kada je predsjednik Antikorupcijskog vijeća, a i većina, dakle, članica i članova tog vijeća zapravo donijeli nezakonit zaključak, odnosno zaključak koji nije sukladan poslovniku, nije sukladan odluci o osnivanju nacionalnog vijeća. I to je razlog iz kojeg sam i ja kao član tog vijeća zatražio od Ustava da se o tome izjasni. Danas se odbor o tome izjasnio. Ponavljam i naglašavam ono što smo rekli i danas na sjednici odbora za Ustav, nitko nije imao nikakvu namjeru nikoga sprječavati. U konačnici, da li će to ovo što je sada bilo izrečeno pred Antikorupcijskim vijećem biti rečeno ovdje ili negdje u javnosti, apsolutno sve jedno. Dakle, bitno je, ako želimo, a oporba je ta koja cijelo vrijeme u Hrvatskom saboru govori o proceduri, koja cijelo vrijeme govori da nedostaje prostora za njihove izjave u medijima, zapravo zloupotrebljava akte na temelju kojih zapravo djeluje ovaj visoki dom. Prema tome, to je apsolutno nedopustivo. Iz tog razloga smo tražili, dakle, da se o tome izjasni odbor, a ne da se bilo što spriječi. Niti se to desilo u konačnici.